Danke sehr. Der nächste Redner ist Herr Davor Ivo Stier. Auch 1 Minute 30. Gospođo predsjednice. Evo, želio bih i ja ovom raspravom dati potporu procesu intenziviranja političkih i ekonomskih odnosa između Europske unije i Moldove. U tom procesu naravno da je bilo važno potpisivanje ugovora u lipnju koji je omogućio Moldovi povećanje trgovine sa Europskom unijom i povećanje izvoza prema Europskoj uniji. No, moramo naravno konstatirati tu negativnu reakciju vlasti u Moskvi na ovaj proces koji je bio u obostranom interesu i Moldove i Europske unije, no izgleda da sama ta činjenica da Moldova ide svojim putem je bila neprihvatljiva ruskim vlastima i njihovom geopolitičkom cilju dominacije nad prostorom bivšeg Sovjetskog saveza. Zato su oni u srpnju zabranili uvoz moldavskih poljoprivrednih proizvoda kako bi kaznili neposlušnost zemlje koju još smatraju svojim posjedom iz bivših sovjetskih vremena. Naravno, takva ruska mjera imala negativne posljedice na moldavsku ekonomiju gdje je poljoprivredni sektor vrlo značajan, a dovoljno je spomenuti primjer da 10% radno aktivnog stanovništva radi baš u sektoru hortikulture. Zato i u takvoj situaciji smatram da je potrebno podržati prijedlog Komisije za uvođenjem 3 nova proizvoda jabuke, grožđe, šljive na slobodni carinski režim uvoza u EU unutar ATM regulacije. To će sasvim sigurno pomoći malim i srednjim poljoprivrednim proizvođačima, ali pogotovo će postati snažan signal i ruskim vlastima, ali naravno i našim partnerima u Moldovi da je Europska unija s njima u solidarnosti. Hvala. Danke, Herr Stier. Der nächste Redner für 1,5 Minuten, Herr Sean Kelly. Is minic dertar nach will anam ná crí ag polatóirí agus go háirithe ag institiúidí móra cosúil leis